Evo nas, nakon 2 mjeseca nehodanja, ponovo u planini, bar na što se mene tiče, idemo, odnosno već smo u krajini, penjemo Plekovaću kod Kluća, vrijeme nam je hladno, ima lovitu, ali se nadam da će na vrhu biti sunčano. Oblaci prelaze ovo, zapravo to je ta magla, ali se golim okom može vidjeti kako prolazi od ozdo prema gore, što je jako interesantno. Dobar, se malo vidi šuma, a ostalo je magla. Ulazimo u oblake, mislim, realno u oblacima smo kad smo krijeli, ali sada je malo intenzivnija magla ovdje, jer smo na grebenu, ima poprilične vjetre i to hladnog. Ali, valjda ćemo dočekati i sunce da nas malo baci.
mislim da je to izolirano. Malo je bolja situacija jer ima uvalanje, nema vjetra, ali inače nije dobro. Evo ga, završili smo ovu današnju turu, jako zahtjevno poprilično, što zbog daljine puta koje smo imali s autima, a što zbog daljine ruti, ne znam koliko tačno bilo dužinska, ali vremenski bila neki 6-7 sati. U svakom slučaju, vjerujem da su fini vidikovci, da je neko ljepše vrijeme, međutim, nas danas to nije posrećilo sad. Valjda će nekad opet biti prilike da tu ponovo dođemo i vidjeti, ali u skorije vrijeme sigurno ne. Vidimo se nekom novom vlogu.